Razgovarali smo i o situaciji u Bosni i Hercegovini koja je za Hrvatsku izrazito bitna i važna, imajući na umu da to nama susjedna zemlja, prijateljska zemlja, zemlja s kojom dijelimo više od 1000 km granice, u kojoj su Hrvati konstitutivan narod i s kojom i gdje Hrvatska prvi vanjsko-trgovinski partner Bosni i Hercegovini, drugi investitor, s kojom gradimo mostove, doslovno mostove ne samo u političkom smislu, nego i mostove kod Svilaja, mostove kod Gradiške, nastojimo pomoći projekte koji će omogućiti energetsku infrastrukturnu povezanost i dalje unaprijediti odnose između dviju zemalja, a pritom su nam važni temelji, važno nam je jednakost i ravnopravnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a to se može ostvariti samo ako se popravi ono što danas nije dobro, a to je da postojeći izborni zakon onemogućuje Hrvatima da biraju svoje legitimne predstavnike u predstavnička tijela i zato smo svo ovo vrijeme podržavali napore međunarodne zajednice i angažirali se i razgovarali sa političkim strankama u Bosni i Hercegovini da se postigne kompromis i konsenzus i isprave nepravde u kojoj Hrvati nisu ravnopravni sa ostala tri konstitutivna naroda. Mi ćemo na tom tragu nastaviti naše napore, činiti sve da se isprave te, možemo slobodno reći, loše postavke, ali da to dođe na način koji će omogućiti Hrvatima da budu ravnopravni, da se to naravno dogodi što prije. S te strane smo pojasnili državnom tajniku sve ono što je bitno sa hrvatskog stajališta i sa strane hrvatske vlade i nadamo se političkoj potpori, diplomatskoj potpori, naročito cijeneći utjecaj koji Sveta Stolica u tom pogledu ima.